Tim putem zapravo najbolji način za pokazati koliko nam je do nekoga stalo je ne pozivati ga i ne predlagati mu druženje tijekom epidemije. Čuli smo dakle i čelnu osobu Nacionalnog stožera civilne zaštite, a sada uključujemo Borisa Ujevića, člana Hrvatske liječničke komore. Dobar dan, dobro nam došli u program. Dobar dan. Pitanje za početak tiče se prezentacije podataka koje uglavnom vrši stožer. Kako vi gledate u Hrvatskoj liječničkoj komori? Jesu li informacije koje nam se daju jasne, nedvosmislene? Mogu li se iz tih podataka onda izvlačiti također isto tako jasni, nedvosmisleni zaključci? Jedno od mjerila kontrole, da li je epidemija pod kontrolom ili nije, je postotak zaraženih u broju testiranih. U ovim prilazima do sad mi smo govorili da li su to 20-30% ili više ili manje, ali mjerilo koje nam govori da je epidemija pod kontrolom je kad je taj postotak zaraženih u testiranima do 5%, onda manje od 5%. Budući da koji god broj mi uzeli, ili ovaj 20% ili 30%, ti svi brojevi govore da epidemija u Hrvatskoj nije pod kontrolom. Znači, prvi podatak nije uopće važan koliko je taj točan iznos postotka, nego je bitno da je on daleko, daleko veći od 5%, znači epidemija nije pod kontrolom. Ali opet, da bismo gledali trend, da li bi onda podatak u posljednja 24 sata bio onaj koji bismo trebali najpažljivije gledati, ili je to nekakav drugi vremenski period? Mi najčešće moramo koristiti strane stranice, najčešće se koristi Our World of Data, gdje se uglavnom iznose periodi ne 24 sata, ali ne ni za vrijeme cijele epidemije, najčešće se iznose podaci u 7-dnevno ili 14-dnevnom periodu. Ovdje bih još isto htio reći da mi kad govorimo, nas zanima koji je broj zaraženih, jel tako? Ali kad su jako veliki postoci zaraženih, onda mi u stvari uopće nemamo točne podatke koji je broj zaraženih. Znači te brojke nam, ne možemo reći da ne govore ništa, ali nam govore jako malo. U zadnje vrijeme često se uspoređuje s nas i s Luksemburgom i onda se govori da naš broj novo zaraženih tijekom dana, mi smo uglavnom drugi, a Luksemburg je stalno prvi, mada na današnji dan u stvari smo mi pretekli Luksemburg, ali to su cijelo vrijeme poluistine. Poluistina je u principu gora nego laž. Zašto je to tako? Zato što Luksemburg drži epidemiju pod kontrolom i njihovi pozitivni na testovima su manje od 5%. Znači, broj novo zaraženih koji imaju u Luksemburgu, to su točni podaci, a podaci kojima mi baratamo, to su netočni podaci, jer mi ne znamo koliko imamo točno zaraženih, ili imamo tako visoki udio, tako visoki postotak. Znači, mi zbavljamo kruške i jabuke, znači možemo slobodno reći, a u stvari današnjim danom smo i sa tim netočnim podacima prestigli Luksemburg u broju zaraženih. Da li bi na bilo koji način povećanje broja testiranja pomoglo u nekakvim jasnim, u donošenju jasnijih mjera? Jer zapravo postotak je svojevrstan koeficijent i on se može dobiti na temelju relativno malog broja testiranja. Da bi vi držali epidemiju pod kontrolom, mora vam biti taj postotak ne ispod 5%, kako sam rekao, a da bi to postigli morate napraviti užasno veliki broj testiranja i samo s povećanjem broja testiranja vi ćete dobiti epidemiju pod kontrolom. Mi smo, ako gledamo postotak testiranja ovom prilikom, mislim, možemo gledati i postotak broj testiranja koji smo obavili od početka epidemije, a i sad u ovoj, i u prvom i u drugom, i kumulativno mi smo opet u Europi među zemljama koje su obavile najmanje testiranja. Koliko bi po vama trebalo obaviti testiranja da stvar bude jasnija za one koji kontroliraju epidemiju? Pa, koliko je god potrebno da brojke se smanje u okviru nekakvih 5%. Naravno da ne možete samo ne kontrolirate vi epidemiju samo sa testiranjem. Morate uvesti relativno stroge mjere da biste zaustavili epidemiju. Strogoća mjera ovisi o kojem trenutku. Završite, ispričavam se. Kad uvodite mjere, onda ovisi koliko ćete stroge mjere biti u kojem ste ih trenutku uveli. Ako ste uveli kad ste imali relativno male brojke zaraženih i relativno pristojne postotke, onda će te mjere mogu biti puno blaže nego kad imate ovako velike brojeve i postotko i ukupno zaraženih.
Okrenimo se upravo na tim mjerama. Mnogi su nezadovoljni, smatraju da su prestroge. Jesu li zaista prestroge s aspekta, s ovog medicinskog aspekta? Pa mi imamo gotovo sve, u svim brojkama, ovim negativnim i lošim brojkama smo među prvima u Europi. A što ako govorimo o strogoći mjera, da ih tako nazovemo, onda smo i u strogoći mjera opet među najliberalnijim državama. Znači imamo među najliberalnijim mjerama sa najgorim rezultatima. Ja ne znam što bi, ako je neko zadovoljan sa ovim brojkama naših sugrađana koji svakodnevno umiru, sa ovim brojkama ljudi koji su smješteni u bolnice zato što su bore od COVID-a, onda ako su oni s tim zadovoljeni, onda su za njih mjere u redu. Ja mislim da su te brojke prestrašne i da treba uvesti mjere da bi se te brojke smanjile. Kada govorimo... Recite. Mislim, Hrvatska liječnička komora, i ne samo Hrvatska liječnička komora, nego pet Hrvatska liječnička i pet drugih krovnih udruga su, moram podsjetiti, 2.10. smo tražili strože mjere. I tada smo rekli, ako ih sad ne donesemo 2.10. onda ćemo se naći u situaciji da ćemo možda morati ući u lockdown. I upravo se to sada dešava. Znači, nismo napravili mjere koje treba i sad idemo s postrožavanjem, ali stalno kasnimo. I stalno nam broj i umrlih i broj primljenih ljudi u bolnicu raste. Kažete, idemo... A to su mjere, budući da ne znamo... Kažete, idemo polako prema lockdownu. Nama se svi... Kada vi vidite točno da taj lockdown stupa na snagu? Ma znači, ono što sam, možda, što sam prije već rekao, što kasnije napravite, što kasnije krenete sa mjerama, odnosno što vam broj ljudi zaraženo u populaciji, to će vam mjere da bi smanjili epidemiju na neke prihvatljive brojke, morat biti strože i duže će trajati. To možemo reći da je epidemija u početku neki mali potočić koji možete lako zastaviti sa branom, ali kad rijeka nabuja, kad se razlije, širaju hiljade rukavaca potočića, onda vam su potrebne užasno veliki napor da bi sve te rukavce, sve te vodene struje obuzdali. A nama se upravo to sad dešava, a mi dalje gradimo jednu, dvije brane. Što očekujete, dakle, kada bi mogao onda nastupiti svojevrsni lockdown? Kada bi onima koji odlučuju, onima koji donose mjere moglo sinuti da je sada zaista prekasno? A ja ne znam. Možda kad se stvarno bolnice počnu zatvarati, kad neće moći više nikog primiti. Sada još to nije slučaj, ali s ovakvim brojkama to će se desiti u bliskoj budućnosti. Kada kažete u bliskoj budućnosti, koliko je ta budućnost bliska? Pitam vas ovako da mi govorite konkretno, zato što konstantno u javnost odlaze više ili manje apstraktna upozorenja. Možda ljudima, ako čuju doći će, ne shvaćaju koliko je to ozbiljno. Pa gledajte, zato što su poruke su kontradiktorne, ali mogu vam ilustrirati primjerom. Kaže se da Dubrava prima sve pacijente iz periferije, da ima mjesta Dubravi. Onda čitamo u novinama, znači ovo su vijesti iz novina, ovo nisam ja ništa sad, nisu neki moji podaci ekskluzivni. Onda čitamo da je pacijent iz Siska premješten u Karlovac. Zašto je pacijent iz Siska premješten u Karlovac ako u Dubravi ima mjesta? Znači, iz te dve podatke ja bih zaključio da Dubrava samo što nije puna. A gdje ćemo s pacijentima kad se Dubrava napuni? Što je sa sportskim objektima koje te iste pacijente trebaju primati? Znači li to, odnosno jesu li vaše prognoze da će s vremenom rasti, i to zabrinjavajuće brzo, sve veći broj onih ljudi koji će biti teško bolesni od COVID-a? Pa mislim, to nije moja prognoza, to se dešava. U bolnici Dubrava su hospitalizirani isključivo ljudi koji su teško bolesni. I takvi ljudi, svi hospitalizirani bolesnici u Republici Hrvatskoj su teško bolesni ljudi. To nisu hospitalizirani zato što, ajde, pa da vidimo šta će s njim biti, nego to su ljudi koji jednostavno moraju biti u bolnici. A bolnici, pogotovo bolnici Čakovec, Varaždin, Sisak, Zabok, to su bolnice koje su sve samo što se nisu napunile. Da li će se one, ako brojevi stanu, one će se... Ne, ja ne mogu vam, to su jako nezahvalne procjene, ali to sigurno se ne radi o mjesecima. Moram vas pitati, u svjetlu svega ovoga što se događa, brojki koje rastu, mjere koje se više ne donose nego donose, sve to prati i prilično oštra polemika među znanstvenicima. Hoće li to u konačnici dovesti do nečeg pametnog, konstruktivnog, ili je to kontraproduktivno u svemu što se događa? Pa ja mislim da ja čak ne bi se složio da je to polemika među znanstvenicima, jer imate jedan manji dio ljudi koji tvrdi
da mjere ne donose rezultate i sad to jednostavno nije istina. Svi koji tvrde da mjere ne donose rezultate jednostavno ne govori istinu. I ako je sukob između znanstvenika koji govore da mjere donose rezultate i onih koji da ne donose rezultate, ja bih čak se usudio reći da ovi koji tvrde da mjere ne donose rezultate nisu znanstvenici. Vlada sluša svoj znanstveni savjet, prema vašem iskustvu koliko sluša ljude koji su na terenu? Jer sve ove koje mi slušamo, svi ljudi više manje koji sjede u znanstvenom savjetu, nisu oni ljudi koji su na terenu, koji su u prvim redovima, recimo to tako. Pa ja se ne bih složio s vama da vlada sluša znanstveni savjet. Ako je od, ne znam, 12 članova znanstvenog savjeta, 7, 8, 9 reklo da je za stroge mjere, a vlada ih nije donijela, onda vlada ne sluša znanstveni savjet. Znanstveni savjet je jedno savjetodavno tijelo koje da napravi svoje mišljenje, a vlada učini po svome. Tako da, znači li ja to... mislim da vlada ne sluša ni svoje znanstvenike u svom znanstvenom savjetu, a sigurno ne sluša ni stručne udruge, jer mi smo 2.10. tražili nešto što nismo još do dana današnjeg dobili, a onda su brojke bile kudi kamo bolje nego što su danas. Po nekoliko puta bolje nego što su danas. I predvidjeli smo da će se, konačno, najjednostavnije je da mi možemo slobodno citirati sami sebe. 2.10. smo rekli da ćemo biti u teškoj situaciji ako se nešto ne napravi danas, i čak smo mi bili vrlo smo bili skromni tim procjenama. Naše procjene su bile puno bolje nego što se sada stvarno desilo. Znači, rekli smo, bit će loše, dovedite mjere, to loše se desilo i nikom ništa. Tako da stvarno ne mogu predvidjeti kako će se stvari dalje u budućnosti odvijati. I pitanje za kraj, cjepivo, samo što nije, Britanci se već cijepe, međutim pojavila se svojevrsna skepsa upravo među zdravstvenim radnicima. Prema tom cjepivu strahujete li da bi, ukoliko zdravstveni radnici ne budu objeručke prihvatili to cjepivo, moglo doći do velikog problema sa prihvaćanjem tog istog cjepiva u široj javnosti? A ja se ne bih s vama složio, ja mislim da će se zdravstveni radnici masovno cijepiti i dan je vrlo kratak rok od praktički jednog dana da se svi prijave koji se misli prijaviti i eventualno u tom kratkom roku se može naći zašto su prijavljene brojke male, ali ja sam uvjeren da će se velika većina zdravstvenih radnika cijepiti čim cjepivo bude dostupno. Vi ćete se, pretpostavljam, cijepiti odmah? Naravno, da. Gospodine Ujeviću, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama. Budite i dalje uz nas. Uskoro ćemo se okrenuti temi lokalnih izbora, politika u gradu Zagrebu, ali i nešto šire. Prije toga jedan reklamni blok.